Dječja igrališta stalno na meti vandala. Banja Lučani ogorčeni, roditelji zabrinuti. Da li će veći broj nadzornih kamera i pooštrene kazne za čak 10 puta spriječiti vandale da uništavaju komunalnu opremu i rekvizite na dječjim igralištima? Rekviziti na dječjem igralištu u parku Mladen Stojanović često su na meti vandala. Iz Odjeljenja za komunalne poslove Banja Luka kažu da je krajem prošle godine oštećena trampolina i izvaljena ljuljaška za djecu sa invaliditetom. Dodaju da situacija nije mnogo bolja ni u ostalim banjalučkim naseljima. Imamo tu i sportska igrališta, imamo i školska igrališta koje se uništavaju, također komunalna oprema kao što su klupe, kante, fontane. Na mnoge probleme nalazimo kod održavanja i najčešće su problemi kada govorimo o vandalizmu u pitanju onda nova dječja igrališta i plaže koje smo tokom prošle i pretprošle godine završili. Uništavanje imovine i krivično djelo, ne samo prekršaj, tako da već smo nekoliko primjera poslali policijskoj upravi grad Banja Luka zajedno sa MUP-om radi na proširenju kamera, lokacija za bezbjednost građana uopšte, a i naravno za održavanje komunalne opreme. Trenutno oko 120 lokacija u gradu je pokriveno. Banja Lučani su ogorčeni zbog nesavjesnih pojedinaca koji uništavaju igrališta. Saglasni su da kazne treba pooštriti, povećati broj nadzornih kamera, a počinioce prijaviti policiji. Kud god krenete, ja sam obišao svaki dio Banja Luke, to je sramota šta su napravili od najljepšeg grada na Balkanu. To ne treba nikako dozvoliti za dobrobit djece. Te igrališta su potrebna da što više izađu iz kuće, da ne borave u zatvorenom prostoru, da ne koriste telefone. Mislim da bi se trebalo nekako ta igrališta ograditi, staviti kamere, tako da ne mogu oni ulaziti i raditi što žele. Pa nemam riječi, to je stvarno van svake pameti. To je užas. Apelujem na građane da čuvaju dječja igrališta kako bi oni imali negdje da se igraju. Iz godine u godinu broj prijavljenih slučajeva vandalizma raste. Najčešće nesavjesni adolescenti uništavaju sve pred sobom. To nisu samo dječja igrališta, nego i znakovi saobraćajne signalizacije, kante za smeće, klupe. Zbog toga su nadležni odlučili pooštriti kazne u nadi da će se situacija u Banja Luci popraviti. Kazna koja je bila 100 maraka, sada je 1000 maraka, pravno lice 500 maraka je bilo nekada, sada je 5000 maraka. Naravno, ova mjera trebalo bi da preventivno djeluje na naše građane, da čuvaju, ne uništavaju komunalnu, iako je to posljednja komunalna oprema, iako je to posljednja mjera kada je u pitanju sankcije. Naravno, mi apelujemo na građane, apelujemo prije svega na roditelje, jer logično je na dječjem igralištu ne mogu štetu učiniti stari i odrasli ljudi, a naravno nije ona mala dječica koju roditelji dovedu, dakle to su uglavnom tinejdžeri, neki djeca malo starije dobi, odnosno mladi koji provode možda i noćne sate i kasno u noć bez roditelja, bez nadzora, tako da svakako apelujemo na roditelje da skrenu pažnju djeci, da je to zajednička imovina, da tu najmlađa djeca provode najviše vremena. Iz grada Banja Luka apeluje na građane da čuvaju zajedničku imovinu. Zbog uništenih rekvizita najmlađima su uskraćena mjesta za zabavu i ugroženo zdravlje jer se mogu povrijediti na oštećenu opremu. Osim toga, iz gradske kase izdvajaju se dodatna novčana sredstva za popravke koja se mogu uložiti u nove projekte.